eu. Formirei se. Eu formirei se. Eu formirei se. Eu formirei se. Marei se eu formirei. Ma daj se. Priloge Uformiraj se pripremljen je uz potporu Europske unije u sklopu projekta Informiraj se i odluči, financiranog kroz program IPA Info 2010. Sadržaj emisije, odgovornosti udruge za promicanje ljudska prava i medijskih sloboda Cenzura Plus, te ne odražava nužno gledišta Europske unije. A u prilogu Uformiraj se gostuje profesor Ross Rolt Velour sa sveučilišta u Minnesota. Razgovarali smo povodom njegovog gostovanja u Zadru u sklopu proljetnog kolegija Studija o mladima za mlade koji organizira mreža mladih Hrvatske. Studiji o mladima za mlade su inovativan primjer interdisciplinarnog izvan institucionalnog učenja o mladima i za mlade koji ciljaju osnaživanju mladih osoba iz različitih društvenih područja na aktivan građanski angažman. Čujmo sada što nam je rekao profesor Velour o svojim iskustvima u radu s mladima. I'm Ross. Zovem se Ross, profesor sam na studijama o mladima za mlade na sveučilištu u Minnesota u SAD-u. Program se na različite načine bavi razumijevanjem mladih i radom s mladima, kako u SAD-u, tako i na međunarodnoj razini. Možete li nam reći par riječi o sveučilištu u Minnesota? Je li sveučilište privatno ili javno? The University of Minnesota is a public and what we call land-grant university. It has a particular mission. Sveučilište u Minnesota je javno sveučilište, land-grant, i ima zadatak podržavati obrazovanje u regiji na način da se bavi važnim pitanjima za lokalnu zajednicu. To je definitivno svrha i uloga koju program studija o mladima ima. Povezati organizacije za mlade i osobe koje rade s mladima kako bi se unaprijedili javni programi za mlade. Pričali ste na predavanjima o važnim pitanjima na kojima se temelji program studija o mladima za mlade na vašem sveučilištu. Možete li nam pojasniti o čemu se radi? Most of the curriculum of the Youth Studies program at the University of Minnesota. Kurikulum programa studija o mladima za mlade usredotočen je na pitanja koja po nama kreiraju program. Prvo pitanje glasi: tko su mladi? To pitanje se odnosi na sliku mladih koju mediji predstavljaju, kako društvo kreira uzorke po kojima mladi odrastaju, koje glavne aktivnosti vezano uz mlade društvo podržava, u većini zemalja te aktivnosti vezane su uz formalno obrazovanje i kako to utječe na to tko su mladi i što će mladi postati. I na kraju, to je pitanje bitno zbog toga što se mladi spoznaju u svojoj jedinstvenosti. Nakon toga postavljamo si pitanje zašto smo zabrinuti za mlade. Mi ovim programom posebno obraćamo pažnju na to koje probleme kreiramo kako bi sebi pomogli da odgovorimo mladima. Sljedeće pitanje je kako radimo s mladima i što radimo da im pomognemo. Na posljedku često se borimo s odgovorom na pitanje što ja radim i što studenti mogu napraviti i čemu će se posvetiti u radu s mladima. Kako izgledaju predavanja i ispiti na vašem sveučilištu? Potičemo studente na rad u zajednici, da promatraju zajednicu i da se sa zapažanjima vrate u učionicu i da ih povežu sa teoretskim znanjem i obrnuto. Ali poanta je da konstantno izazivaju teoriju. Često studente ocjenjujemo na temelju pisanih radova i njihovih zapažanja, a vrlo je malo klasičnih ispita na kojima ne inzistiramo. Radili ste i u Europi i u SAD-u. Možete li dati neku usporedbu? And the Netherlands is a much more holistic focus. U Nizozemskoj se primjenjuje holistički pristup koji je usmjeren na cijelu osobu. Radi se na više neformalan način, više se vode razgovori s mladima o tome što oni žele od života, dok se u SAD-u programi temelje na konceptu koji se naziva pozitivan razvoj mladih. Što znači da se za mlade kreiraju programi koji će iznjedriti određene rezultate koji će zadovoljiti kriterije odraslih. Za razliku od SAD-a, u kojima prevladava psihološki okvir u korijenu programa za rad s mladima, u Sjevernoj Irskoj i Nizozemskoj naglasak je na obrazovanju. Europe, especially Northern Ireland and
the Netherlands, they really come from an educational frame. Koje je vaše mišljenje o sudjelovanju mladih u zajednici? To jest, kako postići cilj da mladi postaju zaista aktivni građani? I think you start by first taking on the idea that you can make kids do anything. Prvo treba prihvatiti ideju da djeca i mladi zaista mogu nešto napraviti, te potom krenuti s pozivanjem i podrškom, to jest kreiranjem prilike da mladi kažu što ih brine i o čemu razmišljaju, a ne da odrasli kažu što bi trebalo zanimati mlade. Što znači da treba razgovarati s mladima na iskren i otvoren način i pokušati naučiti što ih zanima. Jer mladi baš i nisu imali priliku izraziti svoje mišljenje o tome odraslima. Trebamo upoznati mlade onakve kakvi stvarno jesu, ne onakve kakvi bi mi htjeli da budu. I da čujemo kakav svijet oni žele, bilo da se radi o manjoj razini zajednice kao recimo kvart, pa grad, država i na kraju kakav svijet u globalu žele. Mislite li da mladi trebaju sudjelovati u procesima donošenja odluka bitnih za mlade i na koji način uspjeti okupiti predstavnike iz svih grupacija mladih? We often have a fear about letting young people be part of the decision making process. And the fear is often based upon an image of young person, not on who they actually are. Teško prihvaćamo ideju sudjelovanja mladih u tim procesima, i to zbog straha koji je često zasnovan na slikama mladih. Mislim da često zaboravljamo da i mladi žele nešto postići i da pritom žele najprikladnije alate koji će im pomoći da postignu što žele. Najčešće se brinemo da mladi, ako ih se uključi u proces donošenja odluka, neće donijeti pravu odluku. Treba vidjeti u čemu se razlikuju slike prave odluke od strane mladih i od strane odraslih, te kako postići da odluku donesemo zajedno. Ljudi nisu etikete koje im dajemo. Po mom iskustvu treba najprije napraviti snažnu grupu u kojoj se sudionici međusobno poznaju. Često se iznenadimo različitim mišljenjima unutar jedne određene grupacije koje čine pojedinci sa širokim spektrom zanimanja. To je jednostavan primjer rezultata rada s mladima i vrlo bitno postignuće da se promišlja o tome kako je organiziran svakodnevni život i kako ljudi u njemu sudjeluju. It's about can we reconstruct the way our everyday society functions and the way people participate. Mlodjež. Mlodjež. Jeunesse. Jeunesse. Mlad. Mlad. Ifjušak. Ifjušak. Tineri. Tineri. Jegd. Jegd. Džovane. Džovane. Ungdom. Ungdom. Nuoriso. Nuoriso. Juventudi. Juventudi. Juventud. Jugend. Jugend. Mladost. Mladost. Mlodjež. Mlodjež. Mladi. Mladi. Još smo uvijek u prilogu Euformiraj se. Hvala dragoj Ivani koja je pomogla u ovom prilogu prethodnom koji ste čuli, razgovor s profesorom Rosom sa sveučilišta u Minnesota. A mi sad nastavljamo sa jednom stipendijom i jednim pozivom, pa poslušajte. U okviru bilateralne suradnje s Republikom Hrvatskom, vlada Kineske Republike raspisala je natječaj za stipendije za 2012. i 2013. godinu. Dodjeljuje se stipendija za 10 mjeseci za poslijediplomski studij ili znanstveno istraživanje, te dvije stipendije za ljetni tečaj grčkog jezika i kulture. Rok prijave je 15. travnja 2012. a više na www.mobilnost.hr ili split.com.hr. Izvršna agencija za obrazovnu, audiovizualnu i kulturnu politiku objavila je poziv na sudjelovanje u natječaju suradnja s ostalim zemljama svijeta. Cilj je poduprijeti projekte koji promoviraju suradnju u području mladih između EU programskih zemalja s ostalim zemljama svijeta koje nisu susjedne partnerske zemlje Europske unije. Poziv se odnosi na organizacije koje su zainteresirane kroz svoje djelovanje provoditi projekte koji promoviraju suradnju u području mladih, a uključuje osobe koje rade s mladima, voditelje mladih, same mlade te ostale dionike povezane s organizacijama i strukturama mladih. Rok prijave je 15. svibnja ove godine, više na www.mobilnost.hr ili na split.com.hr. Više informacija o Europskoj uniji potražite na web stranicama Delegacije Europske unije u Republici Hrvatskoj www.delhrv.ec.europa.eu i na web stranicama Europske komisije www.ec.europa.eu.